napraviti jednu malu promjenu u zvuku što sam napravio na toj pjesmi i to su mi fanovi najme predlagali i to se pokazalo kao dobar recept trenutno. Zadovoljan sam i više nego zadovoljan, jer pjesma je bila pravi ljetni hit, evo, ljudi je stvarno vole. Očekivao sam od te pjesme zaista puno, ali postigla još više od toga. Ladies and gentlemen, boys and girls, tune in to hear the fresh sound of summer 2015. I wanna see your hands in the air. Sobi svjetlo, a u meni tama. Loše mi je kad me nešto vuče, da provjerim da li je kod kuće. Ona kaže da pretjerujem, kad joj ništa ja ne vjerujem. I što provjeravam da li je kod kuće. Znam da ona to pretpostavlja, pa upaljena svjetla ostavlja. A mene I'm